Vi ste uz SBS Creation. Za još odličnih priča, sbs.au/creation. Za SBS na hrvatskom, Ana Solomon, u današnjem prilogu propitujemo je li revolucionarno otkriće u liječenju teških opeklina na vidiku. O čemu se točno radi saznajte u idućih nekoliko minuta. Kate Sanderson je 2011. godine ostala zarobljena u šumskom požaru tijekom jednog ultramaratona. Ona je tom prilikom zadobila opekline na 60% tijela, izgubivši pola lijevog stopala dok su joj neki prsti na ruci srasli. Ona kaže da je bila podvrgnuta tradicionalnom presađivanju kože. Each time they take it, you just red raw for days, and it probably they can't reharvest it for I think like 3 weeks to like can take it all again. So yeah, it's absolutely uncomfortable. Svaki puta kada odstrane dio kože na tijelu, 3 tjedna nakon toga ne smiju ponovno odstranjivati tkivo s tog mjesta, tako da je to jedan vrlo neugodan proces, no nije postojala druga mogućnost. Zdravstveni djelatnici vam pokušavaju spasiti život. To je u to vrijeme bila jedina opcija koja mi je bila na raspolaganju, prisjeća se Sanderson. No rekonstruktivna plastična kirurginja doktorica Heather Cleland se nada da su korak bliže revolucionarnom rješenju u liječenju opeklina. This development is, I guess, what you call a holy grail in burn surgery. People have been trying and we've been part of this. Ovaj razvoj je, pretpostavljam, ono što nazivamo svetim gralom u kirurgiji opeklina. Ljudi su pokušavali izumiti nove mogućnosti i sami smo tijekom mnogo godina pokušavali bioinženjeringom stvoriti nadomjestak za kožu koji će djelovati jednako učinkovito ili čak i bolje u odnosu na uzimanje transplantanta kože s pacijenata. Za ovo otkriće je trebalo proteći više od 50 godina, istaknula je doktorica Cleland. Istraživači iz bolnice Alfred u Melbourneu kažu da proces uključuje uzimanje malog uzorka neoštećene kože pacijenata i uzgoj tih stanica u inkubatoru, nakon čega se te stanice zatim ubrizgavaju u takozvanu hidrogelnu ploču i presađuju na kožu. Korištenjem vlastitih stanica pacijenata smanjuje se rizik od odbacivanja koji je moguć prilikom korištenja donirane kože. Tim liječnika trenutačno provodi kliničko ispitivanje kako bi ispitao sigurnost i učinkovitost njihove modificirane kože na ljudima s teškim opeklinama koje pokrivaju najmanje 20% njihova tijela. Doktorica Cleland kaže da su ta klinička ispitivanja pokazala obećavajuće rezultate u liječenju opeklina u budućnosti. We've treated two patients so far, and although it's very early days in the clinical trial that we're... Do sada smo liječili 2 pacijenta i iako je kliničko ispitivanje koje provodimo još u ranim fazama, bili smo vrlo impresionirani rezultatima kod pacijenata s teškim ozljedama od opeklina, poručila je doktorica Cleland. Razvoj umjetno uzgojene kože započeo je još u 70. godinama prošlog stoljeća. Te ranije iteracije koristile su samo epidermu, vanjski sloj kože, i korištene su u kombinaciji s tradicionalnim metodama presađivanja kože. I premda je medicinski napredak daleko odmakao, istraživačima predstoji još puno posla. Shiva Akbarzadeh iz Laboratorija za bioinženjering kože Alfred kaže da su unatoč početnim pozitivnim rezultatima ispitivanja svjesni da postoje određena ograničenja na kojima istraživači rade s ciljem poboljšanja konačnih ishoda. It's still lacking melanocytes, for example, so no pigmentation at the moment, and also sweat glands and hair follicles also not present. Još uvijek mu nedostaju melanociti, tako da trenutačno nema pigmentacije, a također nisu prisutne znojne žlijezde i folikuli dlake. Dakle, iako umjetni graft funkcionira kao koža, odnosno u stanju je zacijeliti rane, očito je da je za njegovo poboljšanje potrebno provesti dodatna istraživanja. Naposljetku je izjavila Akbarzadeh. Istraživači se pripremaju proširiti istraživanje diljem zemlje. Kliknite like, podijelite, pratite SBS Creation na Facebooku.